Dobar dan, poštovani gledatelji. Ovog je tjedna Hrvatska ponovno pokazala svoju jedinstvenost. Najprije u molitvi za hrvatske generale Gotovinu i Markača, a danas u sjećanju na nevine žrtve Škabrnje i Vukovara, koje su 91. postali sinonim za patnju hrvatskog naroda u borbi za samostalnost i slobodu. Pod geslom Vukovaru ime sveto u koloni sjećanja, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća, danas odajemo počast gradu heroju. Svetu misu na memorijalnom groblju predvodio je apostolski nunci u Republici Hrvatskoj Alessandro De Rico, a propovjedao bjelovarsko-križevački biskup Vjekoslav Huzjak. Hoćemo li, predraga braćo i sestre, izgraditi i sačuvati Hrvatsku? Moći ćemo to učiniti jedino svi zajedno uz Božju pomoć, ne dopuštajući da nas itko dijeli, iskorištava i manipulira. Vukovar je znao stati hrabro na braniku svoje Hrvatske. Znao je na oltar domovine prinijeti veliki broj žrtava. I ne samo iz Vukovara, nego iz cijele Hrvatske. Znao je krvariti i čuvati dostojanstvo svoga naroda do kraja, do pada, ali i do svoga uskrsnuća. Jer to je cilj trpljenja i to je konačna točka ljudskoga života. On nas i danas, gord i ponosit, zove i obvezuje da nastavimo živjeti, da podržavamo i izgrađujemo život, da ako treba trpjeti, trpimo, ali svi zajedno s jasnim ciljem. Jer to je poruka, to je krik Vukovara i danas, nakon 20 godina, i ostaće poziv i krik dok god bude Hrvatske. Kako Vukovar, nakon najvećeg zločina u Europi poslije Drugog svjetskog rata, živi danas? S vukovarskog vidikovca pruža se pogled na nove crvene krovove. Obnovljeni barokni grad polako vraća stari sjaj. Tragovi ratnih vizura blijede, gleda se u budućnost, no ratne rane još bole. Pa djelomično se osjećaju, ali naši roditelji svi se trude da živimo u miru, kao da nije tako bilo strašno. Znači, jeste, mi, nas 18-11 uvijek podsjeća na to što se dogodilo, ali mi se trudimo živjeti u miru i gledati pozitivno na budućnost. Ratom neopterećena mladež žali se da u gradu nema zabave. Oni stari brinu o egzistenciji. Ja sam u mirovini, ali mladi nemaju nikakvog posla. To je teško. Otvaraju se trgovine, ali radna mjesta nikako. Produkcija je bitna. Kad bi samo produkcije bilo, onda bi bilo to i mladeži. Ne bi bilo ovako pusta ulica. Na Zavodu za zapošljavanje 20.000 imena. Taj broj svakim danom sve više raste. Iz Županje dođu, uzmu nam posao. Iz Vinkovaca dođu, uzmu nam posao. Iz Osijeka dođu, uzmu nam posao. A ja kao Vukovarac ne mogu dobiti ništa. Šta da vam kažem? Tužna vukovarska stvarnost čini se nikoga ne zanima. Kako žive, pitaju se građani i sami. U najskupljem gradu svaka se kuna prevrne dva puta. A čujte, čim plaćam papriku, 3 kune, znate kako živim. Jadno. Sve vam je jasno. Ne spominjem mjesto, evo i ostale. Skupo je ovo ostalo. Ja sam moram malo vama i s vama i našaliti, ali ovo, to je suviše jadno u gradu. Trebalo bi nešto učiniti, eto, to sve zavisi od nekog drugog, ne od nas. Na vukovarskoj tržnici pršti od boja i okusa. Svega ima, samo nema kupaca. Prošlih godina je bilo jača mušterija i boljeg posla, ali ove godine ništa ne valja. Utjehu u bolje sutra donosi vjera. Kroz Isusovu žrtvu vidimo i gledamo slavu i uskrsnuće. Jednako tako kroz vukovarsku žrtvu gledamo slobodu, gledamo pobjedu, gledamo ljepotu naše domovine. Udahnuti život obnovljenom gradu, otvoriti nova radna mjesta i zadržati mlade. To bi onda bio Vukovar kakav je nekada bio. Ponosan i velik grad nasmijanih, a ne tužnih ljudi. 18. studenoga i za stanovnike Škabrnje najtužniji je dan. I tako već 21 godinu. Toga dana u ovom malom ravnokotarskom mjestu ugašeni su životi 85-orice civila i branitelja. Trodnevno obilježavanje godišnjice stradanja Škabrnje počelo je kolonom sjećanja. Put u molitvi od zaseoka Ambar, gdje je bio najžešći napad, do crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije, prošla je gotovo cijela Škabrnja. Među njima i Ivica Žilić. Tog studenog 91. bio je u podrumu s majkom i sestrama i preživio. Kuća je bila cijela izgranatirana. Palo je
200-300 granata, cijela je bila izbušena, a podrum je bio ispod zemlje i oni valjda nisu skužili. Antonija Pavečić tog kovnog dana ostala je bez oca, bake i oba djeda. Bile su je 3 godine. I sada s ponosom mogu reći da moj otac nije bio nikakav zločinac. U kolonu sjećanja stiglo je 50-ak mladih od Vukovara do Zagreba koji su u ratu ostali bez roditelja. Igor Gavrić iz Vukovara izgubio je oca, vozača hitne pomoći. I evo jedna, što kažu, mala Škabrnja zapravo je isto dala jednu veliku žrtvu u Domovinskom ratu i na ovaj način eto, želimo i da ljudi znaju da smo uz njih. Kolona sjećanja stigla je do crkve. U propovjedi nadahnutom oslobađajućom presudom, župnik je kazao da je nakon prve presude kod nekih postojala sumnja. Pitali su se jesmo li ispravno postupili, no pravi su vjernici vjerovali i zbrojili bezbroj molitava i krunica. Isplatilo se. Kućeš ljepšeg dara i poklona i Vukovaru i Škabrnji i čitavoj Hrvatskoj od Boga i Marije uoči dana sjećanja. Mi se radujemo ovdje na zemlji, a oni se raduju na nebu. Život u Škabrnji ide dalje. Kuće su obnovljene, no Škabrnjanci ne mogu oprostiti što nitko osim Zorane Banić za užasna zlodjela nije odgovarao. Ipak sada kada su generali na slobodi, lakše je. Pa diše lakše jer su oslobođeni oni koji su oslobodili Škabrnju 95. godine. Zbog pobjede pravde i oslobođenih generala, 18. studeni ove godine ipak malo manje mučan nego prijašnjih godina.